ponašati kao građani, a ne kao vjernici. Mislim da dolaze vremena gdje pogotovo religija koja je totalitarna na neki način, u onom najširem smislu riječi, ne u onom negativnom, znači nudi sveobuhvatni nadzor na život, znači ne samo privatno ponašanje, moral, nego i način na koji bi se trebao ponašati u javnoj sferi, kako bi trebao biti organiziran društveni i politički život. Biće jako teško ljudima reći napustite svoje vjerske identitete budući da će sada postajete građani. Ono što mene puno više zanima, i to je s ove teološke i vjerničke strane, je na koji način ja mogu kao vjernik izaći na referendum o gej brakovima i reći ne. Ne zato što ja želim reći ne, nego naprosto zato što moja vjera meni nalaže da ja drugima ne namećem svoje stavove. Bez obzira što ja mogu reći da se ja možda sa tim stavovima ne slažem. Međutim, u temelju, sad govorimo o kršćanskoj vjeri, jest pluralizam i jest kao temeljna i osnovna kategorija je sloboda savjesti. Tako da ja mislim da s ove strane koja se odmiče od ove političke i sekularne priče, s ove vjerničke strane, teološke strane, mislim da je puno važnije odgajati. Ne možemo mi to raditi. Upućivati na te resurse unutar vjere koje zapravo poštuju pluralizam i koje zapravo zahtijevaju onaj sekularni prostor. Zato što ja ne vidim iz bilo kojih, ne znam, ako ćemo uzeti Bibliju, ako ćemo uzeti Evanđelja, ja tu ne vidim sustav vrednota koje ja trebam organizirati oko sebe ili nametnuti drugima. Ja tu naprosto ne vidim. Tako da ja teško nalazim argumente za to što se danas, pogotovo u Hrvatskoj, događa, da vjernici u ime vjere zapravo žele organizirati čitav život. I društveni i politički na osnovu svojih uvjerenja. Mislim, ja očito to smatram da je to potpuno protubiblijski, protuevanđelski, ali recimo to, kad se ide na biračko mjesto ili gdje, mislim, ljudi izlaze sa svim svojim identitetima. I sad samo je pitanje kako su ti identiteti formirani. Da li tako da će reći, ja mislim da je to istina i želim da ta istina zavlada cjelokupnim društvom, ili naprosto da se istina traži u dijalogu sa drugim pripadnicima društva. Hvala. Ako ja to mogu malo banalno možda skratiti, vjera nije pitanje za tvoja privatna četiri zida, nego je malo šire. Samo je pitanje kako. Marina, kad već čerećemo ovaj predgovor, spomenula si u prethodnom razgovoru da u njemu možda ima jedna tema koja, bez obzira na što su druge teme jako dubinski obrađene i otvaraju još puno prostora za rasprave o kojima ćemo uživati u budućnosti, nadam se, da ima i jedan slon u sobi, to jest nešto što možda, ne znam je li tabu preteška riječ, ali nešto što bi se možda dalo naglasiti, pa evo prepustit ću tebi priliku da malo nastaviš u provokativnom tonu razgovor, čime se još može nadopuniti ovakva rasprava. Evo, ja bih ipak prvo krenula sa time da se zahvalim Nebojši i Zoranu na ovom poklonu jedne lijepe, jako lijepe knjige. Lijepe izvana i lijepe iznutra. Lijepe toliko da je toliko privlačna da ju je divno držati u ruci i čitati i iščitavati. I lijepe po tome što je pristupačna. Ja sam se na neki način čak i bojala malo. Jer već jako dugo, kako su me putevi odveli u vrlo konkretne zahvate u društvo, čak nekada toliko da svoj intelekt stavljam u drugi plan jer je akcija ipak u prvom planu, malo sam se i bojala kako ću ja to čitati. Bilo mi je lako, bilo mi je prohodno i cijelo vrijeme mi je bilo jako inspirativno. Tako da bi vam se prvo htjela jako puno zahvaliti. I zahvaliti vam se na tome što ste kroz ovu knjigu afirmirali, ja bih rekla, napravili jedan izokret, nekakav pomak, zaokret, napravili veliku uslugu afirmaciji kršćanstva kao paradigme iz koje je moguće, potrebno djelovati i stvarati pravedno i slobodno društvo. Mislim da je ovo apsolutni propagandni uradak za kršćanstvo kao takvo u 21. stoljeću. Da ste isto tako napravili jedan veliku uslugu ateistima
koje se vrlo često stereotipizira kao one koji odbijaju, koji preziru, koji odbijaju, koji su zatvoreni i koji zapravo ne prepoznaju cijeli humanistički spektar misli koji se odnosi na teologiju. A recimo tekst Viktora Ivančića gdje mi saznajemo šta on čita i da on čita zapravo teološke autore i na koji način on promišlja, mislim da je to zapravo jako vrijedno jer se razbija taj tip zapravo stereotipa, ta fiksiranost ateista. I treća stvar, najljepša i najrazigranija koja mislim da će se događati, htjeli vi to ili ne, a to je ta spirala dijaloga koja pršti iz ove knjige. I u tom smislu bih htjela reći da jedan leptir, možda nije slon, ali je svakako jedan leptir u ovoj knjizi i u prostoriji kojeg ja sam pokušavala uloviti, ali ga nisam uspjela uloviti do kraja, je ta vaše nježno napominjanje kako vi krećete uređivati ovu knjigu iz suglasja da postoji duboki rascijep u razumijevanju, ako sam dobro shvatila, vrijednosnih motivacija za djelovanje. Znači onih dubokih motivacija za to kako djelujemo, kako živimo. Ja sam tu negdje nazrela da zapravo temeljno pitanje što će nekom vjera i kako oni drugi gledaju na to što vjerniku treba vjera kada je humanizam mogući bez vjere. Sad ja ekspliciram nešto što je meni tu bilo onako nekako malo prekriveno. I s druge strane, kako uopće možete zamisliti svijet bez cijele dimenzije koja je duhovna i koja ide preko samo iskustva čovjeka u toj nekakvoj spoznajnoj razini, čovjek prema čovjeku u toj zbilji. Ja nekako taj dubinsko pitanje toga koliko se razumijemo i prihvaćamo da nekome vjera je činjenica životna koja ga određuje u svim dijelovima života, a za druge je vjera nešto bez čega se apsolutno živi i apsolutno isto tako odgovorno djeluje. I gdje je sada taj keč i da li zapravo tu postoji neprihvaćanje, dubinsko neprihvaćanje koje mi imamo u našem društvu, s jedne i s druge strane, a to je da nekome vjera je iskustvo ili duhovnost kao aktivna dimenzija ljudskog iskustva i duhovnost koja nije aktivna dimenzija i da niko nikoga ne bi trebalo tjerat da pređe na drugu stranu ili baš da bi trebali jedne druge zavoditi da zapravo iskusimo i ovakav drugi tip bivanja, odnosno iskušavanja sebe u svijetu. Evo, to je meni jedno onak pitanje za koje mi se čini da je nekakav slon ili leptir oko toga da li mi smijemo ići tamo ili još se ipak prvo moramo malo upoznavati na razini razumijevanja odgovornosti, izrazito puno suglasja, motivacijskih točaka kroz koje potpuno ja nakon ove knjige se pitam ok, i zašto sada se toliko šizi? U čem je problem? Zašto mi uopće imamo problem oko toga da neki ljudi imaju svoje duhovne prakse, neki drugih nemaju, neki ih upražnjavaju kroz institucije, institucionalne oblike, neki kroz izvan institucionalne. Zašto smo u takvoj drami? Eto. Hvala vam što više nakon ovoga ja uopće više dramu tu ne vidim. Hoćete li probati? Samo kratko. Dobro, mislim da je taj slon je već na naslovnici. Odmah smo ga stavili tako da ga ljudi zaborave. Kad dođe do kraja knjige, vam zaborave. Ma da, ne, ja mislim da u stvari, ovo što si rekla, i na neki način i to i kažemo u stvari, ja mislim da je potrebno, ja nemam ništa protiv jedne dobre, kvalitetne rasprave o najdubljim vrijednostima u stvari. Ja mislim da je potrebna u Hrvatskoj kvalitetna rasprava između ateizma i teizma, kako ga to nazvali. Mislim da je užasno potrebna. I ova knjiga u stvari na neki način je samo jedan korak koji kaže, ovo je vjera u dijalog, ovo nije knjiga koja ispunila neki dijalog, da se mi razumijemo, ima ga ovdje, ali je vjera da će do dijaloga doći, da će doći u stvari do jednog kvalitetnog dijaloga gdje se ljudi neće, da tako kažem, bojati ovih drugih. Mislim da je problem kada se ljudi boje
jednostavno da, aha, ako su oni vjernici, ako su u većini, onda će nametnuti te i te politike. Ovi drugi, aha, ako su ovi ateisti, ako su u većini ili su snažni, onda će oni nametnuti te i te politike i idemo se svi štititi. U stvari, mislim da kvalitetan dijalog između ateizma i teizma, upravo zato jer zadire u najdublje, u stvari, mora biti tamo gdje na neki način između onih osoba koji se slažu oko ovih pitanja, gdje vlada međusobno građansko povjerenje da mi možemo voditi tu debatu, a da onaj pobjednik, da tako kaže pod navodnicima, ako ga neće biti, neće nametnuti cijeli sijaset drugih politika ovim drugima. Na meni je po tom pitanju bilo zanimljivo, i prije mjesec dana smo Nebojša i ja onako ku dva grupija moderirali opet Viktora Ivančića i Dragu Bojića. Bilo je u Rijeci predstavljanje knjige Drage Bojića i budući da smo ih toliko puta moderirali, prestali smo se zadovoljavati s onim općim pitanjima i općim odgovorima. I zapravo smo otišli na ovu razinu. Viktor Ivančiću, ti si ateista, Drago Bojiću, ti si katolički svećenik. Viktor Ivančiću, vi se slažete na razini društva i politike potpuno. Međutim, u konačnici ti smatraš da je to što Drago Bojić vjeruje potpuno praznovjerje. I zapravo došli smo do zanimljive teme, a to je da je Viktor u jednom trenutku rekao, poslije se malo ispravljao, to što je Drago Bojić, ne znam, politički liberali, pluralan i tako dalje, to ne proizlazi iz njegove vjere. A zapravo smatram da upravo zato što on jest vjernik, jest takav. Mislim, i ova knjiga je cijelo vrijeme se motala oko tih tema, ono što sam rekao na početku, da li ova percepcija koju mi danas imamo, ne samo percepcija nego i realnost, da li je to nekakav mainstream ili su naprosto javni prostor napunile inicijative, organizacije, sadržaj i tako dalje koji... Pa mislim, u konačnici možda možemo i tako razgovarati, ali naprosto da li je to normativno za vjeru. Tako da ova pitanja, ako se oko nečega ne slažemo Nebojša i ja, to su ti, znaš, složit ćemo se oko uloge vjerskih zajednica, složit ćemo se oko dosta toga, međutim zašto se mi slažemo, to su vrlo, mislim da se taj pluralizam zapravo najbolje očitava na takvim razinama, a ne da ćemo mi sad, recimo mi smo svjesno odbijali, to je bilo zanimljivo, sad će se svi nasmijati, ideja da se ovo dogodi je bila Predraga Šustera. Znači, on je došao do mene i Nebojša i rekao, ja hoću da vi radite na Filozofskom fakultetu u Rijeci, javna predavanja o ulozi religije u javnosti i tako dalje i tako dalje. Kad smo mi njemu donijeli program, on je rekao da bi on volio vidjeti malo više konzervativaca u toj cijeloj priči. Međutim, mi smo onda mu argumentirali zašto mi mislimo da ne bi trebalo to biti. I on je to sve potpisao i potpuno je to... Dao nam je autonomiju. Potpuno autonomiju nam je dao. Međutim, što sam htio reći? Da li je pluralizam da mi dovedemo za stol, ne znam, Ninu Raspudića i Dragu Bojića, koji će se svađati? I onda ćemo reći, vidite, postoje drugačija mišljenja. Mi smo išli na ovaj drugačiji pluralizam. Ok, Ivane Šarčeviću, ne znam, Predraže Luciću ili kogod, vi se slažete. Ajmo sad otići malo iza, i mislim da je tu puno zanimljivija rasprava oko toga zašto se vi slažete oko toga. I onda će doći do razlaženja, naravno. Hvala na ovim pojašnjenjima. Ja bih sada Srećka zamolila da nam malo pojasni iz ovog svog dosadašnjeg iskustva i poznavanja struktura katoličke crkve u Hrvatskoj, s obzirom na dominantnu sliku koja možda postoji u javnosti, koju generiraju mediji, ali i aktualni akteri. Moglo bi se govoriti o tome da je ona poprilično ne u skladu sa onim kakve sve potencijale ima i da u svakom slučaju nije tako crno-bijela kao što ispada iz medija. Međutim, kada se danas govori u ime katoličke vjere, u ime katoličke crkve, uglavnom to dolazi sa pozicija moći, to jest hijerarhije unutar crkvene strukture ili eventualno, dakle, ovi malo glasniji predstavnici
civilnog društva, iz te sfere. To možda zvuči onako monolitno nekada, ali ne mora to nužno tako biti. Sekularizam i papa, to jest odnos pape prema sekularizmu je možda zapravo dobar uvod u pojašnjenje kakvi su sve potencijali zapravo mogući i koja se sve vrata u Hrvatskoj mogu otvoriti kada bi se malo bolje poznavalo ulogu hijerarhije u odnosu na svu slobodu koja bi trebala postojati u javnom diskursu, sav taj pluralizam